Viva Film Festival 2020. godine s aspekta ekologije pokazao je da i pored korone koja je još tu sa nama možemo da kažemo gdje je najveći problem ovoga svijeta. Najveći problem je ekologija i zaštita okoliša, odnosno očuvanje planete Zemlje. Filmovi koji su iz oblasti ekologija danas prikazuju na Viva Film Festival ove godine govore o tome kako je ugrožena planeta Zemlja. Prvi, po mom prijedlogu kao člana žirija, je bio film iz Kenije koji govori o nosorozima, istrebljenju nosoroga, nestanku nosoroga. Bilo je nekad 40.000, sad ih ima 400. Sad su se i oni tek probudili, rezervate su napravili, čuvaju i nadaju se da će za duži period tek preko 1000 povećati. Ipak je to početak, ipak je to kraj. Drugi film govori kako priroda, odnosno kako prirodu moramo čuvati. Iz zemlje Holandije dolazi nam film o ugroženosti okeana. Okeani su najveće skladište CO2 i spašavaju tako zemlju od klimatskih promjena. Međutim, mi zagađujemo okeane i ne znamo kad će doći vrijeme kad neće okeane moći više da rade svoj posao za koji su namijenjeni. Moramo znati da svaka životinja, svaka biljka ovdje ima svoju svrhu postojanja u prirodi. I sve one moraju čuvati, svi mi njih moramo čuvati kako bi oni očuvali zemlju. Čovjek je najpametnija, kažu, biljka i životinja na planeti. Čovjek je taj koji najviše planetu uništava. Zato, gledajući ove filmove, možemo se sjetiti i jednostavno osjetiti šta nam je budući zadatak. Budući zadatak je očuvajmo prirodu, jer ona je tu bila prije nas. Ako je uništimo kao ljudi, ona će ostati opet i poslije nas. Hvala.